koja ljepota. Evo, ovo je selo Gmić. To ćemo danas snimati. Kakav pogled. Evo ovdje vam je prozor. Evo ovamo dođe Vidikovac Makljen. Wow. Evo cijelo selo imamo. Ko na dlanu. Evo mnogi su prošli i ne znaju. Nisam ni ja znao za ovu ovdje. Biciklo je čudo. Evo selo Gmić i ovdje skrenemo desno. Evo ga. Sad ulazimo među sela i idemo ljudi. Evo ovdje je igralište, baš im je super, veliko igralište, dobro. Evo napokon se spuštamo, ulazimo među kuće, vidite, odmah lijepe kuće. Evo sad smo se spustili 20-30 metara ispod ceste, odmah mir, tišina, ljepota. Evo ljudi roštiljaju, zamjeri su roštilj. Wow, vidite ove stare kuće. Ova su sela odavno, nisu ono novogradnja. Ovdje ćemo desno, na ovaj putić je pun kućaraka, svega, ali mi idemo kroz današnji cilj, vidite kako su ljudi. Mi se smjestili ovdje, evo, Grabovnik, zaseok Grabovnik. Ovdje im je baš momačko brdo, uspon, lako je sić, ali treba se popiti. Evo, već smo vidjeli par ovih starih kuća koje su dotrajale, ne koristi se, nema života u njima. Gmić su malo ruralno naselje, smješteno u brdovitim predjelima sjeverno od Prozora, ispod planine Makljen. Jedno je od najstarijih ramskih naselja u zoni gdje se priroda i tradicionalni način života još uvijek osjećaju i vide. Seoske prave male kućice, evo vidite, stare štole. Osjeti se seoska idila, mir, tišina. Evo došla drva. Danas je dan za cijepanja, pravi, sunce. Ne, ovo je nezgodno hodati, vidite, odmaknute su kuće. Ovamo je glavnina sela, ovdje je skup kuća. Tuda ćemo prohodati, pa da vidimo šta ima. A mi sad ovako obilazimo. Malo da više vidimo. Dokaz davnina. Prošlih vremena. Prelijepa starina. Eto, znači bit će zanimljivo. Imat ćemo i mi i danas starih kuća. Dole magaza, sve ima. Oni stari prozori. Prelijepo je vidjeti. Evo, tišina prava, sve mu ušima zuji. Kako sam sa cestom penjao ispuštao, pa mi od auta bride uši. Evo i ovamo ima. Evo grade se i novi, što je lijepo vidjeti. Vraćaju se ili doseljavaju ovdje. Lijepo je gdje god ima. Evo, stara gradnja. Ništa više nije kao prije. Eto, natpis na ovoj kući. Koliko je to bilo ukopano. Jedna ogromna prostorija. Evo, ovdje je bila pločica. Nije prije bilo ono ploča kao sada od betona, nego grede i onda popođeno. Zanimljivo. Ovo kokačko drvo. Evo, ovo može biti turistička atrakcija sela. Stvarno je ogromno. Selo Gmić nalazi se u srcu Bosne i Hercegovine. Tačnije u općini Prozor Rama. Prelijepa priroda. Uz brdo, evo, ima potočića, imaju vode, pa cijedi se sa brda ovi okolni. Evo ovdje Vidikovac, gdje smo gore bili. Evo ovdje niko ne živi, možda povremeno, 102, seoska pipa, česma, možda se blago dolazi ovdje pojit, ali evo možete vidjeti stare štale što imaju. Vidite, imala je, skoro svaka kuća imala i štalu. Znači ovdje je bilo stočarstvo razvijeno. Mislim i dan danas jako ima ljudi, ali on se odmah bave i stočarstvom. Vidite, ima ljudi su obnovili stare kuće. Evo, već smo vidjeli 4-5 starih. I evo ga, ogroman orah. Znači, žive dobri, stari
ljudi, domaćin. Evo ovdje ogroman zid. Kako dobre kuće, stvarno. Sve oni pravi. Većinom štale ostale. Stari slagani kamen. A oni su imali dosta kamena. Evo je starinski. Propala. Dvorišta su baš lijepo sređeno. Cijelo selo nekako odiše ljepotom. Ovo selo leži na nadmorskoj visini od oko 800 do 850 metara, što mu daje tipičnu planinsku klimu i pejzaž. Ladnije zime, zelene livade u proljeće i lijepa brdska okolina koja se proteže oko naselja. Pod kojim su oni ogromnim brdom. Prema popisu stanovništva selo Gmić je 1981. godine imalo 793 stanovnika, 1991. godine 871 stanovnika, dok je 2013. godine broj na 910 stanovnika. Mislim da danas ima manje stanovnika. Još jedan ora, još to nije sve izlistalo da se priroda probudila. Prava stara planinska štala, gledajte. Ima i toga, eto, koja starost i ljepota selo. Koji kontrast, vidite. Moderno, sadašnjost i staru prošlost. Koja razlika. Evo, Gmić 116. Nije malo selo. Ima baš dosta kuća. Ali eto, ovo je ovdje glavnina. To prolazimo. Mali, one seoske uličice. Kuća do kuće zbijeni tip sela. Stare štale, stare kuće. Miks, pravi miks. Uz sami put ova kućica. Ima kuća, evo vidite, Gmić 128. Na prostoru Gmića nalazi se više nekropola koje potvrđuju da se radi o vrlo starom naselju. Ova sela vijugaju gore dole. Kome je pješce hodat, ovo baš naporno. Pogotovo ko je stariji, Dedić, Lovrić, Peran. Gmići ne oskudijevaju se vodom. Poznate su tu žive vode. Studenac, Rasodnjik, Grbavka, Lavarda, Bečuruša. Ne daj Bože gore gdje je glavni put magistralni, da auto sleti. Kako bi bilo nezgodno, pa ne bi mogli preživjeti nikako. Ja vidite ima. Moramo se ovuda penjati. Odavde smo došli. Ima dosta. Nisu napuštene kuće, ali ljudi tu ne žive, ne borave. Ali su sređene. Budu tu sigurno ljeti kad uzmu godišnji, kad dođu na odmor i onda iskoriste tu ovu ljepotu jednostavno. Nisam se nadao da će ovoliko biti ovih starijih kuća. Ja sam mislio da će biti dosta manje, ali nisam bio u pravu. Jer ja sam ljudi prvi put. Šta ja vidim, vidite i vi. Tako da prvo oduševljenje je stvarno veliki pozdrav za ove mještane. Subota je, pa ima ljudi, neko i roštilja, mada ne roštilja ih puno. Većina je u dvorištu. Malo se voćnjaci obrezuju, malo se trava sređuje. Kupava se nešto malo po bašticama. Svak se nečim zanima. Evo, mi hodamo po selima i snimamo da bi naši dobri ljudi, ma gdje god bili, da bi mogli vidjeti. Žive ograde, baš dobro. To je ovo neobično ovako. Kako je ovo? Jes gusta, dobra. Nema šanse da se vidi kroz nju. Čudna vrsta, nisam viđu. A možda na ovome ovdje podnevlju rodi dobro. I ovo ovdje gore, ja mislim da je taj put što nas dalje čeka. Gmić su naselje sa više nekropola i drugih arheoloških ostataka. Iznad sela su dvije gromile, na Gradini i na Uzdojnici. Na Mejdanu je grčko groblje sa stečcima ukrašenim reljefima,
a drugo takvo groblje je na Borku. Tu u blizini nalaze se stara groblja, jedno katoličko i drugo muslimansko. Eto ovi što je ovdje upolovljena. Zanimljivo. Šta vam je kvalitet tipola, kuće, evo i krov ima. Sve ima i drži se kao da je nova. Sami gmići se dijele na glibac, dolac i gmiće u užem smislu. Inače je po planini većinom bukova šuma sa nešto hrastovine. Znači seoska ispaša je po stranama i po površini iznad sela. Naselje je razbijenog tipa. Kuće pojedinih rodova u donjim selima su na oku. Tamo vamo, a nije ovo put. Ovo vodi u dvorište. Selo Gmić. Ostavite lajkić, komentar ostavite. Šta mislite na ovu ljepotu? Evo sad smo već dolje od sela. Evo Gmić 154. Sad ovako ide. Par kućica. Opet nema. I onda tako sve sad ide. Ali evo na ovim predjelima ima više starine nego u samom selu. Stara kuća koja je nadograđivana. Evo ispod puta. I sad kad se domaćin sjeti kako je bilo, cijelo selo se skupi i donose kamen. Cijelo selo gradi selo, a danas nema toga. Strah me samo da mi reksne ne izleti. Evo i ovo su Gmić. Vidi, širi se selo ovim glavnim putem, ali po kućama reklo bi se da je ovdje bilo prije selo, nastalo glavnina sela. Evo seoska, ja mislim da valja pit voda. Iznad sela Gmić i putuje Latifaga, putujem i ja. I sad idemo tamo dalje. Ovo je naš put. Ovo je za par kućica gore. Oni ne uskudjevaju sa vodom. Čovjek nešto zida pravi, a oni još nemaju pogled na jezero. Daleko smo mi od jezera. Ali evo, sve su ovako uz cestu kuće. Ima ih koliko hoćete. To moram ja gledat da me reksne, ne napadne. To mi je malo. Iznenadit će me. Kad me prepadne, gotovo je onda. Vidite, ovuda smo došli. I evo pogled na dio sela Gmić. Fantazija, koja priroda. I vidite, sve ispod sela su livade, voćnjaci, pašnjaci. Sva poljoprivreda, stočarstvo se odvija ispod sela. A selo je smješteno skroz pod padinama. Makljena, zanimljivo. Evo ovdje čovjek sređuje voćnjak. Evo dole staklenik. Evo voćnjak isto dobar. Imaju baš voća. Ne znam kako zovu ova visoka drva. Ne možem sad naumpast. Evo ovamo gore je cesta. Strašno kud ide. I gdje smo mi sad dole ispod. Opet ide ovako skup kuća. I sad su oni ovdje se skupili i to je to. Oni su svoj dio sela. Sad daleko smo od onoga centralnog dijela. Od Gmić. Sad kako se ovo ovdje zove? Ne znam tačno, evo gledam. 43. Možda je ovo neki kao zaseok. Mi ćemo ovo sve ubaciti pod Gmić. To je sve nekako povezano. Voćnjak, ljudi održavaju voćnjak. Pravo mora da im rodi. Evo vidite, stara kuća. A ima starine svugdje, mir, tišina. Sela su većinom na granici između strmog krečnjačkog odsjeka ispod debelog briga, Makljena i Gradine i Neogijena. Ispod sela su kose i dolovi. Evo markeri, koza, 21. veka. Ljudi kad gledate s mape, rekao bi ova sela nemaju niđe veze, veze nemaju smisla. Ali kad uđete u ova sela, tačno vidite kako kuće dobro raspoređene, kako svi imaju prostora, voćnjaka. Dolazimo do prvih kućica. Ovdje njima prostrano, dobro. Kamerica, kamenja, čališi,
Čališi, zaseok ili seoce, Čališi, kako oni imaju ljepote. Ovamo gore, u brda. Zaznuta ova sela, prozor, sva u brdima. Mali šta je, možda rezervoar neki bio. Evo ovdje su više kuće, ono da niko ne živi. Bar tako izgleda, kako okolo izgleda. Ovo je Obrenovci, čudo prirode, jedinstvena Bosna i Hercegovina. Ovo nema u Austriji, u Belgiji, Holandiji. Tamo je bolje nego ovdje. Evo Hori, budi ovo, ovdje malo seoce, 20-ak kuća sa svim građanima. Ovdje se konja propeo, Čališi, 7. Evo vam iznad voćnjak, stari, već je dobro propao. Kakav mir, kakva ljepota. Čališi 9. Maja, to je 10-ak, 15 kuća. Nema toga puno. Evo ma je ovdje najljepše, osim kad je zima. Vidite, ma 10-ka. I ovo je zadnja kućica. Evo na kraju sela smo odmorali na ovoj klupi. Hvala puno domaćinu koji je god napravio ovu klupicu. I putnik neka zna svratiti da odmori. Evo meni je dobro došla. Gledajte kakvoj sam prirode odmorio. Koja tišina, koja ljepota. Eto. I sad sjedamo na bicikl, mobil i vraćamo se, idemo dalje. Ponovo hvatamo dio sela Ometala što se ovdje spaja. Danas nosim samo ovaj bidon na bicikl pa sam ostao bez vode. Ali evo pitali smo domaćina možemo li se napiti. Ometala 52. Ovo je definitivno Ometala dvorište. Ali evo da vidimo kako je dio Ometala. A ovdje je kraj. Vidite. Evo Deš, među. Selo se izgradilo, ali Deš, međa stoji, što je sigurno, sigurno. I solare, po ovdje imaju sunca. Eto, ostavite komentar šta mislite na ovu ljepotu. Ako niste, zapratite kanal, ako vam se svidi ova današnja avantura, ovih par sela, seoca, zaseoka, kako to sve izgleda. Ostavite like i hvala puno i vidimo se u narednom videu.